Hvala lijepa, evo pozdrav svim kolegicama i kolegama. Još jednom, prije svega razlog današnjeg saziva na presici je današnje upućivanje otvorenog pisma koje će ići prema predsjedniku vlade Češke republike gospodinu Petru Fijali i prema predsjedniku vlade Republike Hrvatske gospodinu Andreju Plenkoviću. Dakle, radnici u Đuri Đakoviću kroz stoljetnu borbu za očuvanje Đura Đakovića ne moramo ponovno ponavljati koliko su svoj doprinos dali da današnja tvornica i da danas se u Đuri Đakoviću još uvijek provodi industrija, još uvijek postoji industrija, još uvijek se grade vagoni, još uvijek se grade vojna industrija, tenkovi itd. Dvije ključne točke bih želio samo uvodno istaknuti vezano uz povijest Đure Đakovića i ulogu sindikata Metalaca Hrvatske u povijesti Đure Đakovića. Dakle, 1939. godine, 21 dan je trajao štrajk za potpisivanje kolektivnog ugovora. Dakle, kolektivni ugovori su postojali i 1939. godine. 1990. godine, 1991. godine, radnici Đure Đakovića spriječili su tada da bivša Jugoslavenska narodna armija izveze 21 tenk iz tvornice Đure Đakovića koji je bio potreban tada za obranu Hrvatske. Dakle, to su dva ključna momenta koje bi ja istaknuo od niza još drugih, ajmo reći, događaja koji su bili u 101. povijesti Đure Đakovića, zbog čega želimo naglasiti da tvrtka Đura Đaković nije obična tvrtka i nije jedna od tvrtki, da li one bile strateške ili kako god okrenemo. I vjerujemo da će svojim dodatnim angažmanom, dakle, s jedne strane potaknuti pregovarače u ovom trenutku, dakle, kako sa strane hrvatske vlade, tako i češkog investitora, još jednom ponavljam da se ugrade ova socijalna prava ugovor i da jednostavno to bude garancija, naravno, naredi minimalno godinu dana da se postojeća prava zadržavaju i da broj radnih mjesta ostaje. Naravno, sindikati su spremni na kolektivno pregovaranje, sindikati su spremni na daljnje borbe oko prava radnika, oni su to pokazali kroz ovu 101 godinu svojeg postojanja, toga se mi ne bojimo, ali ipak smatramo da kada netko dolazi ovdje, kada dolazi u jednu ovakvu tvrtku, onda mora učiniti taj jedan minimum, minimum poštovanja prema radnicima da im garantira postojeća prava i broj radnih mjesta. Hvala. Evo, tu je u pitanju je sporazum. Treba naglasiti što je kolega rekao. 100 godina tradicije sindikalnog organiziranja u Đuri Đakoviću. Nedavno smo napravili i filmić o tome. Kroz tu cijelu povijest postojao socijalni dijalog. Ovdje moram se sad vratiti na ovo novo. Kad su potencijalni, ja mislim i ulagači koji će ući u Đuru, Česi došli, rekli su, mi smo im pokazali taj socijalni sporazum, oni su rekli, nema problema, nama je interes da ljudi budu zadovoljni i da ćemo i veća prava. To je bilo kad su došli. Kako se proces razvijao, a on se istina Bog otegnuo malo duže, odjedanput više nisu spremni to potpisivati. Ja ne kažem da postoji za toga zla loše namjere, ali nisu ni dobre. Naglasio je tu predsjednik, vlada je omogućila to, ali iz vlade je došlo, ja moram reći i jasno, da zbog socijalnog sporazuma oni neće ugroziti preuzimanje od strane socijalnog, od strane češkog partnera. Proizvodnje smo svaki dan u lokalu Đure Đakovića i moram izraziti ogromno, ogromni strah i nesigurnost kod radnika. Ostalo je samo 33 dana do 31. godina kad se država skupština koje bi češki ulagač koji je sada manjinski vlasnik 28% trebao postati većinski vlasnik sa 83%. Ono što sindikat Metalaca Hrvatske radi kroz povijest, a radi uvijek i radit će uvijek i neće se nikad umoriti, to je borba za socijalna prava radnika, za njihovu ekonomsku sigurnost i ljudi su prilično osjetljivi. Na tome, situacija je takva da se očekuje neizvjesna situacija šta će se dogoditi kad se pojavi novi ulagač. To su stresne situacije za radnike. Mi smo sad u našoj, ne tako davnoj prošlosti, kod zadnje dvije kapitalizacije u Đuri Đaković, potpisali socijalni sporazum sa tadašnjim upravama. Sad pokušavamo već, pa ja bih se usudio, već prvi naš prijedlog je išao u 9. mjesecu prošle godine, već godinu i pol dana mi razgovaramo sa češkim ulagačima, da ih privolimo
da daju na neki način suglasnost revizija uprave da uprava može potpisati socijalni sporazum sa sindikatom u pravima koje sada mi imamo. Znači, ne tražimo nikakve dodatna prava, ne da Bože plaću kao u Češkoj, tražimo zapravo postojeća prava koje sad radnici imaju i koje nam daju određenu sigurnost i kolektivni ugovor da se primjenjuje u jednom određenom prelaznom razdoblju.